Evo, prvo želim zahvaliti članovima mreže socijalnih samoposluga Hrvatske što su došli u Sisak danas i da obilježimo dan svjesnosti o siromaštvu. Naša zadnja akcija Solidarnost na djelu je bila potpuno uspješna. Kao što vidite, socijalna samoposluga ovaj put popunjena, ali zapravo naša najveća sigurnost je 100.000 kuna proračunskih novaca od grada Siska koji su namjenska sredstva za nabavu namirnica za socijalnu samoposlugu za naše sugrađane u potrebi. Ja volim reći i istaknuti i prije nego što je mreža postojala da socijalne samoposluge ne postoje u Hrvatskoj da se bore protiv siromaštva, jer prije svega to nije naš zadatak. Naš zadatak je samo ublažiti siromaštvo, jer nažalost mi ne možemo utjecati na neke čimbenike koje bi dovele do potpunog ili djelomičnog iskorjenjivanja siromaštva u našim lokalnim sredinama. Dakle, broj naravno varira zato što je broj utemeljen na korisnicima minimalne zajamčene novčane naknade. Ona se nekada iz mjeseca u mjesec mijenja, neki gube status, neki dobivaju, tako da između 250 i 300 korisnika svaki mjesec. Dakle, mjesečno korisnici samoposluge dobivaju paket prehrambenih namirnica i paket higijenskih potrepština. Građani mogu osobno kupiti namirnice, donijeti ih u Gradsko društvo Crnog križa Sisak ili mogu platiti novčana sredstva na žiroračun s naznakom za socijalnu samoposlugu.